Evo nas u Beogradu. Sajam rukotvorina. Da. Ima se na snimak koji izgleda. Ti moraš uvijek da pokvariš snimak. Jede burek. Nemoj se vidjeti. No vidiš što si. Video se, ne video. Joj. Šta ima ovdje? Ima se na malo debelo. Mislite zabrzan? Ovamo. Ovo je Krent Mihajlova. Aj, pokvari mi se snimak. A ja? Ništa. Baš si bezobrazan. Aha. Ovo je samo dobro sa onim luskicama. A, cepter. Svakakih likova. Da nije? Beograd valja od njih. Pa naravno. Slični nisi. Pa jeste. Ovo. Pa su ovolike ulice. Da. Ima Beograd negdje. Ima se negdje, ja sam vidjela više. Pa da Englezi, Amerikanci, već koji su. Amerika. Ajde, gdje si predsjednik, evo zaljubljen par. Da, to je tipičan primjer. Amerika. Dobra. Da vidiš kakve efekti sad ću. A to